Okupili smo se u velikom broju, znači čast nam je da je možemo zapravo sudjelovati u jednoj promociji jedne iznimne knjige. U prvom redu odlično napisane, odlično opremljene sa jednim također iznimnim grafičkim prilozima o dijelu arhitekta Josipa Slane Šilovića, koji je Petar Hrvat iz Trogira djelovao zapravo knježevini Crnoj Gori. Najviše. O tom je ta knjiga. Drugi dio njegovog djelovanja, možda u Hrvatskoj, to ćemo istraživati i nastaviti. Naravno da ćemo to nastaviti zajedničkim snagama, jer je to jedno veliko djelo. Govorim da skrenim pažnju da je to u knježevini Crnoj Gori, naravno, on, to se ne odnosi na Dalmaciju koja je bila austrijska provincija i na Boku Kotorsku, to da tamo gdje zapravo nema ni jednog gotovo dijela iz same Boke Kotorske.